Ljubitelji životinja, dobrodošao na kanal Kućni ljubimci TV. Ovdje Mirko i sada ću ti reći više o udomljavanju i kupovini psa. Ako želite nabaviti psa, tada ste si zasigurno postavili pitanje da li udomiti ili kupiti psa. Zar ne? Nabava novog kućnog ljubimca može biti besplatna ili skupa. Postoji više načina kako nabaviti psa. Prvi način, udomljavanje psa, odnosno posvajanje psa. Mnogo psića je napušteno i traži novi dom i obitelj. Opcija udomljavanja psa je plemenito djelo jer ćete spasiti jedno živo biće koje će vam zasigurno biti zahvalno, a također ćete se osjećati sretnije. Također, udomljavanje psa je besplatno, te je dovoljno samo posjetiti jedno od mnogobrojnih skloništa za životinje. Drugi način, kupovina psa. Kupovina psa je jedan od najčešćih načina nabave psa. Mnogi vlasnici pasa žele određenu pasminu pasa, te se odlučuju za kupovinu. Ako se i odlučite za ovu opciju, budite pažljivi jer je cijena ponekad prevelika, a također ponekad kupljeni psi nisu čistokrvni. I treći način, darovanje psa na poklon. Mnogi vlasnici pasa daruju pse i štence na poklon. Ako želite udomiti psića besplatno, ovo je zasigurno dobra opcija. Mnogi vlasnici pasa daruju pse na poklon na društvenim mrežama, internet stranicama i oglasnicima. Dakle, ako želite nabaviti psa, razmislite hoćete li udomiti psa i spasiti život jednom nesretnom psiću ili ćete kupiti psa određene pasmine. Imajte na umu da su psi super kućni ljubimci i pažljivim odabirom zasigurno nećete požaliti. Kako biste saznali više, izradio sam za vaš članak kako odabrati najboljeg psa za sebe i svoju obitelj. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!